Izgledno je da su u Hrvatskoj trenutno u tijeku dvije najveće pljačke u novijoj, ako ne i cjelokupnoj hrvatskoj povijesti. Podsjetit ću da se sva oprema za COVID krizu nabavlja mimo javne nabave direktnim pogodbama. Nad time nemamo nikakvu kontrolu. Druga pljačka koja je izgledno u tijeku odnosi se na sve ono što se događa oko obnove. Hrvatska prima ogromna sredstva i troši ogromna sredstva i za COVID krizu i za obnovu. Imajući u vidu da je riječ o dokazano korumpiranoj vladi, jedino pitanje koje stoji pred nama je hoćemo li spriječiti ove dvije pljačke stoljeća na vrijeme i sačuvati novac hrvatskih građana ili ćemo morati pratiti njihove posljedice za nekoliko godina. Druga stvar koju želim naglasiti je da je ovo već drugi postav HDZ-ovih korumpiranih ministara. Trebamo li dočekati i treći da ponovimo naučenu lekciju? HDZ nema bolje kadrove. Stoga je vrijeme za prijevremene izbore, vrijeme je da građani daju svoj sud o tome i da konačno imamo vladu kakva je dostojna Republike Hrvatske.